cestu. Morali su zaista uskliknuti putnici kada bi dojahali u Vitešku kotlinu. Vita est! Uskliknuli bi zadivljeni ljepotom ovoga krajolika, dok bi se kod naroda taj uzvik pretvorio u vitez. Djeca rađaju sa slobodama i pravima koja pripadaju svim živim bićima. Jedno od tih prava je pravo na igru. Tog dana dječja igra utihnula je u 20 sati i 45 minuta. Nastupila je ogromna tišina. Na licu mjesta ugasla se petero života djeci. Troje je preminulo u bolnici, a još šestero ih je ranjeno. Ni danas za taj strašni događaj nitko nije odgovarao. Zasigurno najtužniji dan u povijesti Viteza obilježava se svake godine Svetom Isom Zadušnicom kod spomenika za svu stradalu djecu u Domovinskom ratu. Još jedan podsjetnik na strašne dane rata i spomen ploča za izgubljeni život u nevinoj dječjoj igri. Na rukama oca ugasio se život jednog novorođenčeta, dok je vršen napad na improviziranu ambulantu kršenjem Ženevske konvencije. Bila je to najmlađa žrtva. U Franjevačkoj bolnici, u Novoj Biloj, od listopada 1992. godine do veljače 1994. godine primljeno je 116 ranjene djece. Moramo napomenuti kako tada ova bolnica nije imala niti jednog liječnika pedijatra jer svemu su se brinuli liječnici opće prakse. Nedostajalo je cjepiva, ali i hrane. U sve nedaće javljali su se i svijetli trenuci. U teške dane djecu veseljavali humanitarnim akcijama darujući im paketiće i organizacijom Svetog Nikole koji je opšao dječicu Lašanske doline. Nije imala ni struju niti vodu. Na potoku je prala plahte, a u podrumu ih je ručno otkuhavala. Nije dom bio utočište mnogih porodiljama. Teta Ufeta Tucot je kao vratao improvizirano porodilište u svojoj kući, porodila je 325 žena. Misa o vodilju u njenom životu jeste život bez mržnje, dati sebi za drugim. Biti čovjek što je na istinu uspjela. Tijekom Domovinskog rata, djeca u Lašanskoj dolini bila su izložena brojnim gubicima. Bez da su pitali neki nepoznati ljudi, uložili su veto i na školovanje djece. Ali ni to nije obeshrabrilo mlade prosvjetare. U improviziranim učionicama, takozvanim punktovima, u gostionicama podruma i gradskoj knjižnici organizira se nastava za osnovnoškolce. Djeca su dolazila u manjim grupama i učila pod svijećama. Potrebna literatura nije bila dostupna. No Franjevci Zagreba organizirali su sakupljanje starih udžbenika, te su na taj način viteškoj djeci osigurali bolje uvjete školovanja. U to vrijeme, kao ravnatelj osnovne škole, djelovao je Anto Miket. Sada ćete čuti pismo djevojčice prvog razreda, napisano za vrijeme rata. Dragi Sveti Nikola,
Ja živim u Vitezu gdje je užasni rat. Stalno se puca i granate padaju. Slatkiša nemamo gdje kupiti. Toliko sam ih se poželjela, pa bi te molila da mi to doneseš ako možeš od rata proći. Ako ne možeš donijeti, nema veze, onda drugi put. Sveti Nikola, pomozi nam da se što prije rat završi i da moj Tajo ozdravi. Moja želja za poklon su čokoladice životinjsko carstvo i žvake. Sve informacije vezane za događaje u Vitezu mogle se slušati isključivo preko radio postaje Vitez. Građane u svim tim danima uveseljavala je glazba i sugrađanina Ive Andrića. Do danas se sačuvala tradicija, te svako jutro u 8 sati čujemo pjesmu Zemlju naših pradjedova. Pamtit će Vitežani brojne svoje sugrađane koji su utkali sebe u bilo ovoga grada. Jedino ako ostavimo trag o njima, moći će ih upoznati i upamtiti tek oni koji dolazi za nas i oni koji će tek kasnije nastaviti kucati u živim bilo Viteža. Kad staviš prst u more, povezan si s cijelim svijetom. Neka ovo naše more poruku mira prenese morima svijeta, jer ljudi ovoga svijeta zaslužuju život mira.